Ministar privrede kantona Sarajevo, Rusmir Sendić, danas je u Sarajevu sa načelnicima općina Hadžići, Ilijaš, Iliđa i Vogošća potpisao sporazum o sufinansiranju industrijskih zona na područjima ovih općina u ukupnom iznosu od 960.000 konvertibilnih maraka. U proračunu kantona Sarajevo za 2011. godinu planirana su sredstva za sufinanciranje industrijskih zona u iznosu od 960.000 maraka, kazao je ministar privrede Rusmir Sendić nakon potpisivanja sporazuma. Želim naglasiti da je nakon 2010. i 2009. godine, kada nije bilo uopće znanja, da je ovo jedan značajan pomak. Svjesni smo da su ovo još uvijek nedostatna sredstva i radit ćemo na tome da u budžetu za 2012. godinu povećavamo izdvajanja za industrijske poslovne zone. Za razvoj industrijskih zona u općini Hadžići namijenjeno je 150.000 maraka, u općini Vogošća 250.000, u općini Liđa 260.000 i u općini Ilijaš 300.000 maraka. Ovo su sredstva koja ćemo iskoristiti za završetak putne komunikacije, izlaska na magistralni put i otvaranja već izgrađenih objekata sa pristojnim izlazom na putem M17. Mi smo aplicirajući za ova sredstva pripremili procedure za preko 300.000 maraka za konačno uređenje ove industrijske zone. Znači, pored ove dvije trafostanice, tamo treba uraditi rasvjetu, treba uraditi trotoare i ostaje na kraju još uređenje hortikulturalno i ostaje habajući sloj asfalta. Unutar zone ćemo popraviti komunalnu infrastrukturu, promijeniti lošu kanalizaciju, promijeniti znači saobraćajnice, promijeniti instalacije za plin, za vodu. Nastavljen je, ja bih rekao, započeti kontinuitet ulaganja u industrijske zone. Ne treba mnogo pameti pa zaključiti da je to najopravdanije ulaganje i bez obzira na sve ove probleme mi se moramo zaista tim u kontinuitetu baviti. Od 960.000 maraka, 500.000 maraka su planirana kreditna sredstva kantona Sarajevo, a 460.000 maraka su sredstva iz direktnog priliva u proračun. Kreditna sredstva, kazao je ministar Sendić, bit će operativna nakon što je zastupnici Skupštine kantona Sarajevo usvojena sjednice zakazanoj za 3.